Pušći održana 16. tradicionalna izložba uskrsnih pisanica. Udruge umirovljenika Jakovlje održala godišnju skupštinu. Proslava skidanja zaštitnih maski Udruge umirovljenika iz Zaprešića. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Nakon 2 godine pauze održana je 16. izložba uskrsnica u Pušći. Ove godine izložbeni predmeti bili su na prodaju, a novac je namijenjen u humanitarne svrhe. U općini Pušća održana je tradicionalna izložba uskrsnih pisanica. Izložbeni predmeti bili su prodajnog karaktera, a zarađeni novac donirat će se u humanitarne svrhe. Žene se maksimalno potrude i u suradnji sa Zlatnim dobom, Zlatnim dobom starački dom, njihovi štićenici isto rade ukrase sa osnovnom školom i tak da svi zajedno surađujemo i to nam je zadovoljstvo. Predsjednica Udruge žena Pušća naglasila je kako se trude da ovaj sajam ostane tradicija u njihovoj općini. To je jedno vrijeme kada se zajedno druže učenici škole i štićenici doma za starije osobe. Pisanice su bile oslikane i ukrašene na mnogo različitih načina. Puno toga su cure pripremile, potrudile su se uz naravno suport OPG-ovaca i poduzetnika s općine Pušća. Veseli mi da se tradicija nastavlja, to je ono najvažnije i kako je, može umriti selo, ali običaj ne i drago mi je da imamo u tom tonu i nastavljamo. U svečanom dijelu programa sudjelovali su najmlađi članovi kulturno-umjetničkog društva Pušća, a nekoliko prigodnih pjesama izveo mješoviti pjevački zbor kulturno-umjetničko društvo Pojatno. Uskoro će se u Pušći održati Jurjevo. Ako je Jurjevo u Pušći, krećemo 22.4., završavamo 7.5. Trudili smo se da napravimo program koji će zadovoljiti apsolutno sve Pušćane, poglavito onda i ovu širu masu okolnih općina i gradova. Najveća dva događanja su u petak i subotu 29. i 30.4. kad u petak nastupa Maja Šuput, a u subotu nastupa Željko Bebek. Jedan i drugi dan će biti malo nogometni turnir 8 sela. Načelnik Bernardić ovim putem poziva sve Pušćane da se prijave, da dođu i da se svi skupa jako dobro zabavimo. Članovi Udruge umirovljenika općine Jakovlje održali su svoju redovnu godišnju skupštinu. Nakon prihvaćanja izvješća za proteklu, donesen je plan rada za ovu godinu. U ispunjenoj dvorani DVD-a Jakovlje održana je redovna godišnja skupština Udruge umirovljenika općine Jakovlje. Na skupštini je predstavljeno sve što se radilo tijekom prošle godine, od izleta preko plesnih večeri do druženja s drugim udrugama umirovljenika. Pa evo, u ove 2 godine od kad sam ja predsjednica nismo još imali jednu ovak svečanu skupštinu zbog pandemije, znamo i svi zajedno. I onda smo se evo tako okoražili da danas pozovemo i druge udruge i prvenstveno da pozovemo i Zagrebačku županiju i u općinu Jakovlje, našu načelnicu koja nas podržava u ovim svim projektima. Moramo biti stvarno zahvalni. I udrugu umirovljenika Zagrebačke županije, gospodina Jakopači Josipa, koji nam je isto toliko pomogao financijski, čujte, ne bi mi mogli obići toke izlete i posjete bolesnima i nemoćnima da nemamo financijsku potporu i općine i Zagreba. Danas ima skupština Udruga umirovljenika općine Jakovlje. Izuzetno smo ponosni na njihov rad jer su stvarno evo realizirali veliki broj projekata. Osim projekata nekako organiziranja skupštine i izleta, oni su krenuli i drugim putem, znači prepoznali su potrebe našeg društva, organizirali su i večernje plesove, okrugle rođendane svojih članova. Pa gledaj, zadovoljan sam, normalno sam zadovoljan, mi smo najbolja županijska organizacija u Hrvatskoj. Već samo po sebi to govori da dobro i radimo i dobro surađujemo sa svim ljudima i nastojimo to organizirati na najbolji mogući način. I ovu godinu imamo županijske susrete koje će biti u Dugom Selu. Imamo, drugi dan su pjevački zborovi, to je onaj ljepši dan, ljudi malo bolje uživaju, malo se vesele. Ova udruga posebnu pažnju posvećuje svojim članovima koji su bolesni, stari ili nemoćni, te nisu u mogućnosti više sudjelovati u nekom od vidova rada udruge. Za prošlu godinu, znači financijski potpore koje smo dobili, najviše se trudimo obići stare i nemoćne, znači dugogodišnje članove naše udruge, i socijalno ugrožene, kojih imamo na području Jakovlja stvarno puno. Obilježili smo 70, 80, 90 rođendan, to nije bilo kod nas u udruzi do prije 2 godine dok ja nisam došla.
To su nam dvije stavke jako, jako važne. Onda imamo puno druženja, prošlu godinu smo imali 7 izleta. Ono što bih htjela naglasiti je vrlo je bitno da su znači prepoznali da u našem društvu postoje mještani, njihovi članovi koji su stariji, koji se više ne mogu odazivati na ovakve manifestacije i znači oni održavaju projekat posjećivanja tih svojih članova gdje ih evo daruju prigodnim poklonom. Isto tako evo ga organiziraju i humanitarnu akciju, znači zajedno sa općinom Jakovljan gdje smo prikupljali potrepštine za raseljeno stanovništvo Ukrajine. Uvijek se priklone općini Jakovlje, pomažu u realizaciji naših projekata te sam sigurna da će to i napraviti sad vezano za dane općine Jakovlje. Na skupštini je predstavljen i plan rada udruge za 2022. godinu, a najavljeno je i praćenje natječaja i prijava na projekte kako bi se došlo do dodatnih izvora financiranja. U pripremi podruženice udruge umirovljenika grada Zaprešića Stari centar održana je proslava skidanja zaštitnih maski. Uz druženje ples i sve ono što im je nedostajalo ove dvije godine, oni koji znaju cijeniti svaki dan napokon su pušteni u život. Umirovljenici podružnice Stari centar mogu biti primjer mnogo mlađima. Najbolje moguće iskoristili su dan kada je ukinuta obveza nošenja zaštitnih maski. Tu smo ponovo živi! Dvije godine je bila rupa. Tako je. Tu smo živi! Uzimamo energiju. Skinuli smo maske, odmah je bolje. Super! Vratili smo se na ono što nam je falilo. Mi se i dalje družimo i nadamo se da bude sve bolje. Prvi smo do muzike, da. A to razlog vjerojatno ima neki. A druženje? Posle korone? Volim žene crne plave, volim žene stare vlade, kad ih nema tuža sam. Ovakvo druženje za starije osobe i inače se svih ovih godina redovno održavalo barem svakog mjeseca. Epidemija još uvijek nije potpuno gotova, pa se umirovljenici u društvu nađu tek tu i tamo. Nadamo se da će sad nekim svojim tekom ići normalnim putem. Ljudi zlatne dobi proslavili su ukidanje mjera i skoro zaboravili da su tijekom epidemije bili najugroženija skupina. Baš nije bilo dobro. Nismo znali kako da se ponašamo. Ali ja se nadam da je to sve prošlo već. Ja se nadamo da bude sad to sve nekak išlo, kak je išlo i do sada. I ljudi su nekak malo ipak veseli kad se tak malo podruže. Uskoro ćemo imati jedan izlet koji će biti za nekoliko dana. I nadam se ono, ljeto, more, kak je bilo i prošlih godina, sve to vrijeme. Dobra, dobra, stara, dobra, dobra, dobra. Godine epidemije umirovljenike su odvojile od društvenog života. Mirovina je vrijeme kada bi čovjek trebao uživati, ali umirovljenici su bili sputani i kada su god mogli čuvali su se zatvoreni u kućama. Ipak, pred njima je vrijeme kada će normalnim tokom završiti sve ono što su predvidjeli. Danas, sutra, šta bude, nema veze. Skidemo maske, skidemo maske! Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije iščekuje tijekom cijelog dana sunčano vrijeme uz slab vjetar. Jutarnje temperature kretat će se oko 4 stupnje Celzijusa, a najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Velike Gorice, Zaprešića i Krapine dosezat će 21 stupanj Celzijus. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 20 sati u Zapadnom dnevniku, a do tada ugodan dan i doviđenja.